Prije no što počnemo predavanje, pognimo naše glave na molitvu Bogu. Oče nebeski, mi znamo da usred čitave zbrke raznih kultova postoji spasitelj. Pomozi nam da ga jasno vidimo i da razumije kojim putem trebamo ići. U Isusovo ime, amen. U našoj večerašnjoj temi proučavat ćemo kako izbjeći prijevaru i kako prepoznati kult. Kao dijete volio sam igrati jednu igru. Možda ste i vi igrali. Igra se zvala Slijedi vođu. Jeste li igrali tu igru? Ta igra je rasprostranjena po čitavom svijetu. Izabrali bismo vođu oko kojeg bi trčali svi ostali. Ako bi vođa dotaknuo auto, svi ostali bi trebali dotaknuti auto. Ako bi uzeo štap sa zemlje, i svi ostali bi trebali uzeti štap. Sjećam se da sam tad imao 12 godina, a moja mlađa sestra Dale oko 7. Moje su noge bile znatno duže od njezinih. Ja sam bio tako
mršav dječak. Otišli smo na plažu. U to vrijeme živjeli smo na obali Atlantskog oceana. Roditelji bi nas poveli na piknik, širili pokrivač i stavili na košaru punu hrane. Rekao sam sestri, hajdemo se igrati, ja ću biti vođa, a ti slijedi. Potrčao sam prema moru. Tamo je bilo kamenje, udaljeno oko 1 metar jedno od drugoga, a između njih su šumili valovi. Skakanje s jednog na drugi kamen nije predstavljalo problem. Rekao sam sestri, slijedi me. Skočio sam na prvi kamen, zatim na drugi, pa na treći. No, budući da je moja sestra imala kraće noge, uspjela je skočiti samo do pola. Pala je između 2 kamena u vodu. Voda nije bila duboka, nije bilo možda do koljena, ali ona se sva smočila. Nakon toga sam dobio batine, tako da više sa svojom sestrom nisam igrao igru slijedi vođu. Ako vas vođa vodi u pravom smjeru, tada je sve u redu. Ali što ako slijedite vjerskog vođu koji vas vodi u pogrešnom smjeru? Živimo u vrijeme kad sve više raste broj raznih kultova. Diljem svijeta neprestano se pojavljuju novi kultovi. Živimo u vrijeme sve većeg rasta crkava, denominacija i raznih vjerskih sljedbi. Što ako vas vaš vođa vodi u krivom smjeru? Što ako vas vaš vođa odvodi od istina zapisanih u Bibliji? Što ako slijedite krivog vjerskog vođu? Kako razlikovati istinu od laži? Kako razlikovati pravo od krivotvorenog? Jedno je sigurno, Sotona je vješt varalica. Pretpostavimo da imam niz brojeva koje treba zbrojiti. 7, 3, 4 i 1. Evo, 7, 3, 4 i 1. Koliko točnih odgovora postoji? Koji je rezultat? 15. Koliko postoji krivih odgovora? Postoji 1 točan odgovor i mnogo krivih. Sotoni ne smeta što se pojavljuju razni kultovi, od kojih svaki ima neki oblik istine. Postoji samo jedna istina i mnogo laži. Postoji samo jedno pravo, ali mnoge krivotvorine. Lucifer je vješt varalica. U otkrivenju, koju proučavamo u ovom nizu predavanja, piše u otkrivenju 12.9, bijaše zbačen veliki zmaj, stara zmija, koja se zove đavao, Sotona, zavodnik cijeloga svijeta. Bijaše zbačen na zemlju i bijahu zbačeni s njime njegovi anđeli. Sotona je varalica. On iskrivljuje istinu. On manipulira istinom. Biblija kaže da Sotona želi prevariti čitav svijet. Ako je Sotona uspio prevariti 1/3 anđela koji su zbačeni s neba na zemlju, ne mislite li da će u ovo posljednje vrijeme Sotona izvesti najveću prijevaru? U knjizi Otkrivenja opisana je posljednja prijevara. Prijevara koja će prethoditi Kristovom dolasku. Biblija u 13. poglavlju Otkrivenja opisuje zvijer koja izlazi iz mora. U Bibliji zvijer predstavlja, neću vam reći. Pogledajmo u Bibliji, Danijel 7.17. Ove 4 goleme nemani jesu 4 kralja koji će se dići na zemlji. Znači, zvijeri su kraljevi. Tako je lav predstavljao Babilon, medvjed Medo Perziju, leopard Grčku, zmaj Rim. Sila zvijeri u otkrivenju predstavlja vjersko političko kraljevstvo. Savez između lažne crkve i države. U otkrivenju, u 13. poglavlju, opisano je
kako će Sotona pokušati u posljednje vrijeme prevariti čitav svijet pomoću saveza između crkve i države. Biblija u Otkrivenju 13.3 piše: "I vidio sam njegovu glavu kao smrtonosno ranjenu, ali njezina je smrtonosna rana bila izliječena. Sva se zemlja zanese za zvijeri." Zatim, lažnim vjerskim sustavom, ovim savezom između crkve i države. Tako nam kaže Biblija. U idućem proučavat ćemo tko je zvijer. A ja bih želio da vidite ko su glavni igrači. Sotona, koji je zbačen s neba, sad oblikuje umove tisuća ljudi, kako bi oni u posljednje vrijeme slijedili zvijer, lažne vjerske vođe. Iako se broj kultova sve više povećava, to je samo priprema za kult zvijeri koji će se pojaviti na kraju. Zbog toga je i za vas i za mene veoma važno da pomoću Biblije naučimo prepoznati kult. Danas trebamo znati koje su karakteristike kultova, zato što će Sotona upotrijebiti te principe kasnije. Sve je više kultova i lažnih vjera, ne samo u Sjedinjenim državama i Kanadi, u istočnoj Europi. Došlo je do poplave istočnjačkih religija, sve većeg širenja poklonika Hare Krishna, na primjer, raznih oblika istočnjačkog misticizma. Sad, nakon što su im se otvorila vrata, njihov broj se sve više povećava. Zapanjujuće je kojom se brzinom kultovi pojavljuju u zapadnoj Europi. Njemačka vlada upravo pokušava prosuditi je li Scientološka crkva kult ili vjerska zajednica. Parlament se trudi oko toga. Broj ovih grupa koje kažu slijedi me sve je veći. Taj je porast počeo u Sjedinjenim Američkim Državama prije 20 godina. Prvi značajni medijski izvještaj o kultovima pojavio se krajem 70-ih. Sjećate li se toga? Ja se sjećam. Ako ste stari, svakako se sjećate. Propovjednik jedne veće kršćanske crkve po imenu Jim Jones okupio je veliku zajednicu vjernika u San Francisku. Jim Jones uživao je veliko povjerenje američkog potpredsjednika i njegove supruge. Jim Jones je bio među uglednicima San Francisca. Gradio je socijalne stanove i stanove za starije osobe i pomagao mladim ljudima zahvaćenim drogom. Njegova crkva je bila poznata po rasnom skladu zbog toga što su tamo bili i crni, i bijeli, i hispanoamerikanci. U toj su se crkvi događala i čuda, izlječenja. No, nakon nekog vremena, Jim Jones je došao do zaključka da vlada Sjedinjenih Američkih Država kuje urotu protiv njega. Vjerojatno se sjećate šokantnih izvještaja objavljenih u časopisima Time i Newsweek u kojima se govorilo o kultu smrti. Pastor Jim Jones poveo je 900 članova sa sobom u Gvajanu da sagrade naselje u kojem će biti sigurni kad dođe kraj svijeta. Jim Jones je jednog dana s Biblijom u ruci držao propovjed. Ljudi su gledali Bibliju koju je držao u ruci i on im je rekao: "Ne gledajte u to, gledajte u mene." Nakon čega je bacio Bibliju na pod. Slušao sam snimke propovjedi što ih je držao u Gvajani. Tjerao je ljude da ustaju 1 ili 2 sata noću i držao propovjedi koje bi trajale i do 9 sati, 10 sati. Na kraju je tražio od njih da kao znak vjere u njega popiju cijanid, kao znak da vjeruju u njega. Oni su već 2 puta bili vježbali ovaj postupak, no on tada nije stavio otrov u osvježavajuće piće. Tad bi im rekao: "Samo sam se šalio, otrov nije u piću. Htio sam samo vidjeti jeste li mi odani."
ali treći put je stavio otrov i preko 900 ljudi je umrlo u tom masovnom samoubojstvu zato što su slijedili tog vođu kulta. Odell Rhodes bio je među pametnima, bio je u Gvajani, ali je pobjegao, rekavši da mora ići po injekciju kako bi pomogao liječniku. On je bio očevidac tog događaja. Prvo su roditelji otrovali svoju djecu tim strašnim otrovom. Nakon što su djeca umrla, svi odrasli kao obitelj zajedno su popili otrov i umrli. Vidite, dame i gospode, jako je važno što ili koga prihvaćate. Jako je važno koga slijedite. Jim Jones poveo je 900 ljudi u smrt, ali to nije ništa prema onom što tek dolazi. Biblija nam u Otkrivenju govori o masovnoj obmani koja će na kraju vremena zahvatiti čitav svijet. Sjetite se tragedije koja se nedavno dogodila u gradiću Waco u Teksasu. Sjetite se što se dogodilo sa sljedbenicima Davida Koreša. I opet, Koreš je, kao i Jim Jones, tvrdio je da je pravi Božji sljedbenik. Ali vođe kultova često postaju alternativni spasitelji. Vatrena stihija koja je progutala Waco ukazuju nam na činjenicu da je vrlo važno koga slijedimo. Ovo nije samo američki fenomen. Sjetite se sljedbenika Hrama Sunca, sljedbe iz Švicarske koja je imala neka New Age obilježja. Ta grupa isto tako slijedila svog vođu. 53 člana izvršila su samoubojstvo. Sjetite se napada nervnim plinom u Tokiju i kulta smrti koji je izveo taj napad. Pišući ovako, novinski izvjestitelji su rekli: Bože moj, pa oni se ubijaju. Biblija kaže da ljudi mogu biti iskreni. Ali, pročitajmo zajedno tekst u Izrekama 16:25. Neki se put čini čovjeku prav, a na kraju vodi k smrti. Jesu li ljudi koji su slijedili Jima Jonesa mislili da su u pravu? Jesu li oni bili iskreni? Jesu li oni bili ljudi u Wacu iskreni? Jesu li mogli pretpostaviti da ih njihov vođa vodi u smrt? Što je s ljudima u sljedbi Hrama Sunca? Jesu li oni mogli znati da će ih njihov vođa, liječnik Luke, povesti u smrt? Ne, oni to nisu znali. Znači, iskrenost nije dovoljna. Neki put mi ljudi kažu: Mark, zar nije dovoljno biti iskren? Ne, nije dovoljno. Ako ste iskreni u krivu i slijedite vođu kulta ili lažnog vjerskog vođu, iskrenost nije dovoljna. Ali pitate, kako mogu izbjeći zamke koje postavljaju kultovi? Kako mogu biti siguran da ne slijedim ono što je krivo? Želim s vama podijeliti biblijski recept o tome kako prepoznati laž. Ovo ne činim zato što ćete u budućnosti biti privučeni nekom kultu. Za neke će to možda i biti istina, no velika većina vas neće nikada biti privučena kultu. Želim vas upozoriti da su Sotonine prijevare veće no što mislite. Možda vas neće danas privući neki bizarni kult, ali činjenica je da Sotona za vas priprema obmanu i ako ne razumijete kako da prepoznate kult, sigurno ćete nasjesti na posljednju veliku prijevaru povezanu s kultom, prijevaru u kojoj će se sam Antikrist pretvarati da je Krist. Tom prilikom previdjet ćete znakove. Tada vam neće pomoći vaša iskrenost, otići ćete u smrt. Radosna vijest je da se sve to ne mora dogoditi. Radosna je vijest da je Biblija za vas i za mene opisala izlaz iz svega toga. Isus Krist je u Ivanu 8:36 rekao: Ako vas Sin oslobodi, zaista ćete biti oslobođeni. Bićete slobodni od prijevare, od laži, od obmane. Bićete slobodni od krivotvorine. Isus želi da budete slobodni. Kako? Kako definirati kult?
Kako ga označiti? Postoje mnoge definicije kulta, ali s kršćanskog stanovišta kult je bilo koja grupa koja ne prihvaća Krista kao Gospodina i Spasitelja kao središnju točku svoje vjere. Kult je bilo koja grupa koja ne prihvaća Bibliju kao temelj vjere. S kršćanskog gledišta, Isus Krist je jedini spasitelj, a Biblija jedini vodič. Ako u svom životu imate bilo kojeg spasitelja uz Isusa, tada ste spremni postati sljedbenikom nekog kulta. Ako ljudska učenja zauzmu mjesto Biblije, spremni ste slijediti kult. Slažete li se s tom definicijom kulta s kršćanskog gledišta? Pitanje je, kako identificirati kult? Večeras ću vas upoznati s 5 načina, pomoću kojih možete se uvjeriti je li neka grupa zapravo kult. Pomoću ovih 5 točaka možete identificirati lažnu vjeru. Pomoću njih možete identificirati veliku lažnu silu koja će se pojaviti u zadnje vrijeme i tako izbjeći silu Antikrista. Svaki kult, bio on nazovi kršćanski ili New Age kult, nadomjestit će Isusa ljudskim učiteljem. Svaki kult će nadomjestiti božansko-ljudskim. Neki će New Age kultovi, na primjer, reći ja sam Bog. Oni Boga nadomješćuju samim sobom ili nekim New Age guruom koji ih uči kako da meditacijom postanu bogovi. Mnogi New Age kultovi uče upravo to, kako meditacijom razviti Boga u sebi. Taj cilj moguće je postići pomoću učitelja koji postaje vaš posrednik pri postizanju tog cilja. Svjestan sam naglog porasta broja ljudi u Njemačkoj, Francuskoj i Danskoj uključenih u New Age. Taj pokret se vrlo brzo i sofisticirano širi i Sjedinjenim Američkim Državama. Ukoliko se okrenete od jednostavnosti Biblije, ukoliko se okrenete od Isusa Krista, vaš postaje otvoren svim vrstama manipulacije i obmanama. Pogledajte, na primjer, što se dogodilo u emisiji Merva Griffina. On je voditelj jedne od popularne emisije u Sjedinjenim Američkim Državama. U listopadu 1985. intervjuirao je jednog od New Age kanalizatora duhova. Želim razgrnuti zavjese i pomoći da jasno vidite što uči New Age. Merv Griffin je pitao, koja je vaša najvažnija poruka ovom planetu? Rempta, kanalizator duhova, je odgovorio, ono što se naziva Bogom zapravo je u vama. Ono što se naziva Kristom je u vama. Radost ćete spoznati tek kad shvatite da ste bogovi. Vidite, to je poruka New Age-a. Ona glasi, vi ste bogovi. Shirley MacLaine, jedna od najpoznatijih zagovornika New Age-a, izdaje knjige, nedavno je napravila jednu mini seriju. Poznata je scena gdje sa svojim duhovnim savjetnikom stoji u Kaliforniji, raširenih ruku, stoji na plaži i viče, ja sam Bog, ja sam Bog, ja sam Bog. Što moja Biblija kaže? U Izaji 45:21 čitamo, obratite se k meni, da se spasite svi krajevi zemlje, jer ja sam Bog. Tko? New Age pokret vara ljude. U vezi s ovom činjenicom, postoje 3 temeljne točke na kojima se zasnivaju New Age kultovi. Prvo, oni kažu da nema smrti. Ako nema smrti, onda je Biblija u krivu kad nam kaže da je plaća za grijeh smrt. Ako nema smrti, onda nam ne treba niti spasitelj. Drugo, New Age kaže da je čovjek Bog. Ako sam ja Bog, onda ne postoji moralna odgovornost, ne postoji sud. Tada nema grijeha. Tada nema niti mi treba spasitelj. Treće, New Age kaže da se spašavamo samo spoznajem.
Vidite, New Age kultovi ne priznaju potrebu za križem, za spasiteljem. Ti kultovi ne priznaju da čovjek treba doći pred Isusa Krista i u pokajanju tražiti da on dođe i promeni vaš život. Zaista, ljudi se pripremaju za susret s lažnim Kristom. David Koresh je rekao, ja sam janje. U mojoj Bibliji, u Ivanovom evanđelju 1.29 piše, evo jaganjca Božjeg. Važno je naglasiti da kultovi uvijek stavljaju nekog između vas i Isusa. U mojoj Bibliji u djelima apostolskim 4.12 piše, spasenja nema ni po jednom drugom, jer je pod nebom to jedino ime dano ljudima po kojem nam se treba spasiti. Prijatelji, Isus je jedini spasitelj ovoga svijeta. Niti jedan svećenik ne smije stajati između vas i Isusa. Nijedan biskup ne smije stajati između vas i Isusa. Nijedan propovjednik, nijedan vjerski vođa, niti kultni vođa ne smije stajati između vas i Isusa. Svaki put kad svjesno stavite neko ljudsko biće između sebe i Isusa, kad čovjeka uzdignete na pijedestal, zapravo se pripremate prihvatiti veliku prijevaru. Svaki put kad nekog čovjeka uzdižete, postoji samo jedan, čije su ruke bile probodene čavlima. Samo jedan na čijoj glavi bila trnova kruna. Kršćanstvo se sastoji od dolaženja Isusu, od klečanja pred Isusom, od priznavanja grijeha Isusu. Kršćanstvo se sastoji od prihvaćanja Isusove milosti i sile. Kultovi će uvijek pokušati naći nadomjestak za Isusa. Veliki kult koji će se pojaviti u posljednje vrijeme, Antikrist, bit će nadomjestak Krista. To će biti savez između crkve i države. Drugo, kultovi zamjenjuju Bibliju ljudskim učenjima. Najvažnije je ono što kaže vođa kulta. On zamjenjuje Bibliju. On uzima mjesto Božje riječi. Njegova riječ postaje zakon za tu skupinu. Kad god dopustite da riječ drugog ljudskog bića nadomjesti Bibliju, Božju riječ, stupate na vrlo opasno tlo. Jedan od glavnih razloga zašto je toliko mladih uključeno u razne kultove jest to što živimo u društvu koje se okrenulo od Božje riječi. Tisuće njih su se odvojili od nje. Biblija u Ivanu 17.17 piše, posveti ih istinom, tvoja je riječ istina. Božja riječ je istinita. Ako odbacite Bibliju, ako okrenete leđa Bibliji, više ne možete procijeniti što je dobro, a što loše. Više nemate instrumenta pomoću kojeg možete odrediti istinu. Zabrinut sam kad mi ljudi dođu na predavanja i kad se povede rasprava sljedećeg tipa. Ja ih pitam, je li jasno ovo što smo proučavali iz Biblije? Da, ali moj pastor kaže. Ja ponovno pitam, je li jasno ovo što smo proučavali iz Biblije? Da, ali moj svećenik kaže. Recimo da razgovaramo o drugom Kristovom dolasku. Čitamo kako Isus dolazi na oblacima i kako će ga svako oko vidjeti, svako uho čuti. Nakon toga odu svom pastoru i on im kaže, da, ali tajno uznesenje je istina. Evo ti 50 nedvosmislenih biblijskih tekstova. Svaki put kad radije prihvaćate pastorove riječi nego biblijsko učenje, pripremate se za Sotoninu posljednju veliku prijevaru. Uzmite, na primjer, pitanje subote. Mnogi ljudi dolaze na ovakva predavanja i slušaju Isusove riječi iz Ivanovog evanđelja 14.15. Ako me ljubite, držat ćete moje zapovjedi. Bog je vlastitim prstom zapisao svoju zapovjed na kamenim pločama. Jedna od zapovjedi kaže, sjeti se da svetkuješ dan subotnji. Isus je svetkovao subotu. Učenici, ljudi danas kažu, mi smo pod milošću, a ne pod zakonom. Moj pastor je tako rekao. Ja znam što kaže Biblija, ali moj pastor je tako rekao. Prijatelji, opasno je prihvaćati ljudsku riječ radije nego Božju.
Tad ste podložni procesu oblikovanja uma. Sotona počinje oblikovati vaš um, tako da radije prihvaćate ono što je ljudsko nego ono što je Božje. Zapazite što Biblija kaže u drugoj poslanici Solunjanima 2:10-11. I svakovrsnim pokvarenim zavođenjem, namijenjenim onima koji propadaju za kaznu, što nisu prihvatili ljubav prema istini. Šta su oni mislili? Nisu prihvatili ljubav prema istini. I zbog toga Bog im šalje djelotvornu zabludu da vjeruju laži. Znači, ako ne prihvatim ljubav prema istini u situaciji kad me Bog poziva da napravim promjene u svom životu, ako mi je lakše nastaviti raditi onako kako sam radio čitavog života, ako se okrenem od istine, tad se pripremam za veliku zabludu. Tad ću vjerovati laži. Na kraju će postojati samo istina i laž. Na kraju će postojati samo Božja riječ i sotonina krivotvorina. Svi će na kraju vjerovati u nešto. Bez obzira koliko ste učeni i profinjeni, bez obzira koliko ste inteligentni, vjerovat ćete u nešto. Ukoliko odbacite biblijsku istinu, u vašem umu ostaje mjesto na koje Sotona može posijati svoje laži. Kultovi postavljaju lažne učitelje namjesto Isusa. Kultovi nadomještuju biblijska učenja ljudskim. Kultovi će ponekad izvoditi neobična čuda kako bi potvrdili svoje tvrdnje. Postoje ljudi koji smatraju da sva čuda izvodi Bog. Oni smatraju da Sotona ne može izvoditi čuda. Ali Isus je jasno rekao u Mateju 24:24. Pojavit će se lažne mesije i lažni proroci, te će činiti tolike čudesne znakove da bi zaveli, kad bi bilo moguće, i same izabranike. Znači, Sotona će upotrijebiti znakove i čuda kako bi, kad bi bilo moguće, prevario čak i Božji narod. Pogledajmo što piše u knjizi Otkrivenja. Može li Sotona činiti čuda? Da ili ne? Otkrivenje 16:14 čitamo zajedno. To su uistinu proročki duhovi koji proizvode znakove. Pretpostavimo da se sjajno i blještavo biće pojavi na zemlji. Pretpostavimo da se takvo biće pojavi u velikim gradovima. Deseci tisuća dolaze pred njega i bivaju izliječeni od raka, od srčanih bolesni, od dijabetesa. Ruke koje su bile zgrčene i paralizirane, sad su zdrave. Paralizirane noge ponovno su zdrave. Što ako se tako nešto dogodi? Što ako tako sjajno, blještavo biće koje radi čuda, kaže: nije potrebno držati Božje zapovjedi, Božji je zakon ukinut. I ja, vam donosim takvu vijest. Hoće li Bog raditi čuda koja se suprote Bibliji? Pogledajte tekst u 8. poglavlju proroka Izaje u 20. retku. To je tekst koji vas može sačuvati od zablude, od prijevara koja čini Sotona. Izaja 8:20. Uza zakon, uza svjedočanstvo. Tko ne rekne tako, zoru neće dočekati. Koliko je svjetla u njima? Malo? Ni malo. Imaju li oni silu? Ne. Oni mogu imati neku silu, a ta sila nije Božja. Ta sila dolazi od zloga. Mislite li da bi Sotona činio čuda izlječenja kad bi njima mogao prevariti ljudi i odvesti ih u propast? Svakako. Biblija kaže da u njima nema svjetla.
Biblija ne kaže da oni nemaju silu. Biblija ne kaže da oni nemaju istine. Sotona voli miješati istinu i laž. Ako želite nekog otrovati, sigurno mu nećete dati čisti otrov. Vjerno ćete mu staviti otrov u juhu. Isto tako, Sotona miješa istinu i laž. Sotona miješa laž s istinom kako bi prevario. Zato nam Biblija kaže uza zakon, uza svjedočanstvo. Tko ne rekne tako, zoru neće dočekati. Ne piše da tamo nema istine i sile. Ali ako slijedimo svjetlo, tada nećemo ići k njima. Ako ne govore u skladu s biblijskim svjedočanstvom, ako vas ne vode k riječima Biblije i Božjem zakonu, koliko onda ima u njima svjetla? U njima nema svjetla. Kultovi zamjenjuju Bibliju ljudskim naukom. Oni rade čuda kako bi potvrdili svoje tvrdnje. Oni kažu da su ta čuda potvrda njihove istinitosti. Može li Bog raditi čuda? Je li svako čudo Božje djelo? Ne, nije. Kako ispitati ta čuda? Treba ispitati jesu li ona u skladu s Božjom riječi. Nikad ne treba ispitivati Bibliju na osnovi čuda, nego čuda na osnovi Biblije. Treće, kultovi inzistiraju na jednoobraznosti u grupi. Prakticiraju neke oblike manipulacije umom. Oni razmišljaju na jednak način, imaju mentalitet grupe, što znači da pojedinac ne može biti onaj tko inače jest, nego se treba prilagoditi skupini. Oni moraju slijediti stroga pravila i odredbe koje vladaju kultu. Kult vrši pritisak na nove članove. To je vrlo snažan pritisak. Svaki član kulta je pod pritiskom. U Poslanici Rimljanima 14:12 piše, prema tome, svaki će od nas dati račun Bogu za se. Gdje leži vaša moralna odgovornost pred Bogom? Tko je odgovoran za vas? Vi sami. U Jošuji 24:15 piše, izaberite kome ćete služiti. Zabrinut sam zbog tog procesa oblikovanja uma koji se upravo sada događa. Postoje ljudi koji prihvaćaju Božju riječ i u svom srcu vjeruju da je ona u redu. Postoje žene koje prihvaćaju Božju riječ i znaju da je ona u pravu, ali kažu, ne mogu se odlučiti za Boga zbog svog supruga. Postoje mladi ljudi koji znaju što je pravo, ali kažu, ne mogu donijeti nikakvu odluku dok mi roditelji ne dopuste. Postoje ljudi koji žive u selima i svi prihvaćaju jednu određenu vjeru, katoličku, pravoslavnu ili neku drugu. Takvi ljudi obično kažu, ne mogu prihvatiti ovo zato što bih se onda razlikovao od drugih seljana. Drugi kažu, ne mogu to prihvatiti zato što moja obitelj već generacijama čuva ovu vjeru. Jednom kad dopustite silama izvana, silama u crkvi u kojoj ste odrasli, svoje obitelji, jednom kad dopustite bilo kome da oblikuje vaš um i da umjesto vas donosi odluke, pripremate se za grupni pritisak koji će se pojačati u posljednje vrijeme kako bi vas pokušao prilagoditi. Je li to jasno? Je li to razumljivo? Ako danas dopustim svojoj obitelji da oblikuje moje uvjerenja, ako dopustim crkvi u kojoj sam odrastao da danas oblikuje moje uvjerenja, tad se spremam za svijet budućnosti u kojem će određena sila narediti da svi stave žig zvijeri na svoje čelo. Jedina sigurnost opisana je u Jošuji 24:15. Danas izaberite, vi, kome ćete služiti. O, braće i sestre, dođite Isusu. Samo vas njegova krv može spasiti. Neka njegova riječ, Biblija, vodi vaš život. Ne pustite da vas zavede netko tko vas odvodi od poslušnosti Božjem zakonu. Budite hrabri
još danas u srcu donesite odluku da slijedite Krista. Jeste li čitali onu priču o kamionima u magli? Nije lijepa. Vozači su jedne maglovite noći morali proći zavojitom planinskom cestom. Ali, budući da nisu ništa vidjeli, svaki vozač odlučio je pratiti pozicijska svjetla na kamionu ispred sebe. Prvi vozač nije vidio oštar zavoj ispred sebe i strovalio se u provaliju. Drugi kamion je slijedio njegova svjetla i također pao niz litice. Treći također. Tragično je. Treba biti drukčiji. Treba imati hrabrosti i reći: o Bože, ja sam s tobom. Ne želim da bilo tko oblikuje moj način razmišljanja. Sam ću za sebe polagati račune pred Bogom. Biću s tobom i živjeti za tebe i slijediti tvoju istinu, zato što znam da ću jedino tako u budućnosti izbjeći prevaru nekog kulta. Neću slijediti nikog čovjeka, nikog zemaljskog vođu, nego tebe, Isuse. Želim slijediti Bibliju. Neću dopustiti nikome, bilo kojoj grupi, crkvi, obitelji, selu, društvu, da oblikuje moje vrijednosti. Jedini izlaz je u tome da slijedimo Krista. Biblija kaže da više ne budemo djeca. Tko su djeca? Po čemu su ona karakteristična? Po tome što njima netko drugi mora reći i objasniti ono što se događa oko njih. Da ne budemo više malodobni igračka valova, okolo tjerani svakim vjetrom nauka u ljudskoj prijevarnoj igri, usred prepredenosti koja lukavo krči put zabludi. Efežanima, poslanica. Mogu li ikako izbjeći prijevaru? U Otkrivenju 14.12 nam je dan recept. Nije li vam drago što Bog daje tako jednostavne odgovore? Nije li vam drago što Bog tako pojašnjava istinu? Mi ne trebamo biti izbunjeni. U Otkrivenju, u posljednjoj biblijskoj knjizi koja je upućena posljednjem naraštaju, jasno je objašnjeno kako možemo izbjeći prijevaru. Ovaj tekst, Otkrivenje 14.12 kaže: ako slijedite, moći ćete izbjeći zamku. Na tome se temelji postojanost svetih koji čuvaju Božje zapovjedi i vjeru u Isusa. Sveti ljudi u Bibliji označavaju vjernike. Pavao kaže svetima u Efezu: ljudi koji čuvaju zapovjedi i vjeru u Isusa. Ovi ljudi ljube Isusa. Oni čuvaju Božje zapovjedi i vjeru u Isusa. Ti ljudi zbilja vole Isusa. Oni su došli do križa. Očišćeni su. Njima je oprošteno. Očišćeni su Kristovom krvlju. Oni su našli milost u Kristu. Našli su vjeru u Isusa. Njegova milost je ušla u njihova srca i izmijenila njihov život. Njegova milost ih je obnovila. Njegova ih milost vodi da vrše Božje zapovjedi. Oni ih vrše zato što ga ljube. Oni ga slušaju zato što ga ljube. Zbog toga što ga ljube, oni ne traže 10% popust u 10 zapovjedi time što bi izostavljali subotu. Bog ne daje takve olakšice. Biblija kaže: ovo je postojanost svetih. Bog ima grupu vjernika koji nisu prihvatili laž, krivotvorini. Oni ne prihvaćaju krivotvorine, niti zajedno s velikim mnoštvom slijede zvijer, vođu koji vrši pritisak da se krše Božje zapovjedi. Biblija kaže da su to oni koji čuvaju Božje zapovjedi i imaju vjeru u Isusa. To su ljudi koji žive u posljednje vrijeme. To je Božji narod na ovoj zemlji. Kultovi, dakle, stavljaju ljudskog učitelja na mjesto Isusa. Oni zamjenjuju Bibliju ljudskim učenjima. Kultovi čine čuda kako bi potvrdili svoje tvrdnje. Kultovi potiču grupni konformizam. Četvrto, kultovi prave zbrku oko drugog Kristova dolaska. Kultovi su u nesuglasju oko Kristovog dolaska. Neki kažu da će Bog uspostaviti kraljevstvo na zemlji. New Age kultovi govore o raju na zemlji. Govore o vremenu euforije i o dobu vodenjaka.
Ali mnogi kultovi koji se danas pojavljuju, a govore o drugom Kristovom dolasku i Harmagedonu, kao na primjer kult Davida Koreša ili hram sunca, skupljaju oružje, i kult Vrhovna istina u Japanu skupljao je oružje. Ti kultovi su u zabuni oko posljednjeg vremena i drugog Kristovog dolaska. Oni govore ili o eri ljubavi i vodenjaku, ili o apsolutnom uništenju. Članovi kulta Hram sunca govorili su da se približava kraj svijeta, da će čitav svijet biti uništen vatrom. Oni su to uništenje vatrom započeli time što su se sami zapalili, tako da je ostalo tek nekoliko preživjelih. Vatrena stihija je progutala 53 ljudi. Ovakvi kultovi sve više se šire. Zašto? Zbog jednog razloga. Sotona priprema svijet na dolazak posljednjeg kulta, velikog kulta zvijeri. Sjećate li se japanskog kulta Aum ili Vrhovna istina? To je bio tehnološki napredan kult koji je otrovnim plinom napao postaje podzemne željeznice. Mislili su da će na taj način započeti Harmagedon. Mnogi govore, dakle, o Harmagedonu, o konačnom uništenju. Biblija nam ne daje takvu tmurnu sliku o svršetku. Biblija ne govori o uništenju zemlje kao o totalnom uništenju nakon kojega nema više ničega. Sigurno je da će Bog stvoriti novo nebo i novu zemlju. Sutra ćemo proučavati što će se dogoditi na kraju svijeta, tako da je važno biti prisutan na predavanju. Danas ćemo pročitati veliku biblijsku istinu, veliku poruku, Titu 2.13. Živimo kao ljudi koji iščekuju blaženo ispunjenje nade. Naime, pojavu sjaja velikog Boga, našeg spasitelja Isusa Krista. Nebo će se zasjati od njegove slave. Biblija uči da će mrtvi tada uskrsnuti, a živi pravednici će biti preobraženi. Tada će biti uzneseno u nebo, zemlja će biti uništena Kristovim dolaskom, ali će kasnije biti ponovno obnovljena. Biblija nam poručuje, znajte da ova zemlja neće biti uništena u Harmagedonu. Znajte da neće biti sav život uništen na ovom planetu. Znajte da ne dolazi neko utopijsko novo doba. Da, prijatelji, nešto dolazi. Bolje rečeno, netko dolazi. Taj netko je Isus Krist. Želite mu večeras reći, Gospodine, ja sam tvoj. Nitko osim tebe ne može oprostiti moje grijehe. Jedino me Isusova krv može očistiti. Moderne i sofisticirane New Age teorije ne vode pokajanju, ne otvaraju vaše srce Božoj ljubavi. Krist večeras može ući u vaš život. Nema spasitelja kao što je Isus. Ovaj božanski Isus može ući u vaš život i promijeniti vas. Želite li mu reći, Gospodine, predajem ti svoj život? Želite li mu reći, tvoja riječ je moj jedini vodič? Ne želim slušati ljudsko učenje, čak niti učenja mog pastora ili svećenika. Želim da tvoja riječ bude moj jedini vodič. Ne želim da bilo tko mnome manipulira i donosi odluke mjesto mene. Gospodine, dovoljno sam hrabar da donesem odluku s kojom se možda i moja obitelj neće složiti. S kojom se možda čak ni moja supruga neće složiti. Divno je kad bračni par zajednički donosi odluke, ali postoje trenuci kad Bog traži od nas da sami donesemo odluke. Želite li biti drugčiji? Drugčiji od svih ostalih u vašem selu, vašem gradu? I ako zbog toga morate napustiti crkvu, želite li da Krist bude prvi u vašem srcu, Biblija na prvom mjestu? On želi da željno očekujete dan kad će ponovno doći na ovu zemlju. On želi da otvorite svoja srca i pjevate putem dok očekujete dan njegova dolaska. Tako je divno vjerovati u Isusa. Želite li mu večeras reći, Gospodine, vjerujem tvoje riječi?
with the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him over and over. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. I'm so glad I've learned to trust him. Precious Jesus, Savior, friend, and I know that thou art with me and will be with me till the end. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him over and over. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Tonight as we pray, Osjećate li večeras u svom srcu, bow our heads dok quietly, saginjemo glavu na molitvu, deep within your heart, do you duboko u sense srcu, that for you personally, da za vas for osobno, you individually, za there vas, is no Savior but Jesus. osim Isusa, ne postoji sense drugi that, my spasitelj. friend? Deep within your Osjećate li heart, do you sense duboko personally u duši that the only safety da is je following the jedina sigurnost kad slijedimo Bible? Deep Bibliju? within your heart, would you like to tell Želite li Jesus u svom tonight, srcu reći Lord, Isusu, I Gospodine, don't know what other people are going to ne do. znam što će učiniti I don't know drugi, what other people are going to do in my ne family. znam što će moja obitelj učiniti, ne znam što će učiniti ljudi u mom selu, I don't know what other people ne in my znam church are što će going to do. učiniti ljudi u mojoj crkvi, But for me, ali ja sam I'm gonna osobno follow Jesus. odlučio slijediti Isusa. And I'm going to accept the Bible Odlučio sam prihvatiti and live in Bibliju harmony with i the živjeti teachings. sukladno njezinom Lord, učenju. tonight, Gospodine, predajem ti se večeras zbog toga because I što love te you. volim. That is your decision. Ako se Raise your slažete, hand. podignite ruku. Just quietly raise your hand. Gdje god se nalazili, samo podignite ruku. God speaking Bog to you. vama govori. You need not be deceived Ne by morate some biti folks. prevareni. You can say, Jesus, Možete reći, I'm accepting you. Isuse, ja prihvaćam Accepting tebe. your word. Prihvaćam tvoju riječ. Making a decision to walk Donio sam individually odluku da te with slijedim, you. bez obzira što Whatever na to others may do. rekli drugi. Just lift your hand. Ako to želite, Oh, podignite my ruku. Father, tonight, Oče nebeski, deep within our hearts, mi smo večeras duboko u srcu we follow you. donijeli odluku da te Deep slijedimo. within our hearts we sense Duboko u srcu osjećamo da nam ne treba drugi but spasitelj Jesus, osim Isusa, our Lord. naš So Gospodin. humbly, S poniznošću dolazimo pred tebe i stavljamo svoj život because u it is tvoje so ruke. sweet Tako je divno vjerovati u Isusa. in Jesus. Hvala ti na svemu u Isusovo ime. In Christ's name, amen. Amen.